Ivana Šojat, Apoteoza. Mislio sam da se u snu penjem kao odmetnuti balon iznad Luna Parka, u filmskoj glazbi kao ljestvama staklenim. I na pamet mi je pao onaj vodenjak zna jezera, čiju samoću u smaragnome gradu prekinuo je potopljeni dječak. Na trenutak mi je na pamet palo kako je uznesenje poput proboja kroz vodu, pa pogledah dolje u noć, mrak koji se šulja u pustopoljinama promočenih ulica. U snu si nikad ne vidiš ni ruke ni noge, pomislio sam kratko, dok pogledom sam bez žurbe mjerio crtovlje vlastitih dlanova, ruku koju je začudno su mirisale na vaniliju, na svjež zrak što Boga je iz grla ispustio u dugom, gotovo zlovoljnom uzdahu čuđenja. Sjetio sam se kako vele da nam u trenutku prelaska preko praga posljednjeg izisaja pred očima promičemo unatrag u tehnokoloru. No uzalud sam čekao sažetak vlastita trajanja. Prstima sam samo opipavao sirutku, njušio majčinska njedra koja nekako vonjaju na ukiseljeno mlijeko i kožu glatku, napetu, toplu od nasumičnih dodira bezuba dojenčeta. Znao sam da se zapravo vraćam.